U Bujama smo posjetili kickboxing klub Buje, osnovan 2010. godine. Prije dvije godine klub je doživio smjenu generacija. Naime, otišli su svi seniori i klub je počeo iz početka i to u radu sa najmlađima. Kickboxing klub Buje osnovan je prije 9 godina i jedan je od najmlađih klubova na Bujštini. Današnji predsjednik i glavni trener kluba Dragan Ljuboja bio je ujedno i jedan od njegovih osnivača. Gospodine Ljuboja, vi ste i predsjednik i trener kluba. Kako ste zadovoljni radom kluba i ko sve koristi ove prostorije? Pa mogu reći da sam jako zadovoljan sa radom kluba zbog toga što okuplja veliki broj mladih. Znači, ove prostorije koriste osim znači, članova kickboxing kluba Buje i dječji vrtić Buje, hrvatski i talijanski. Onda, pored toga, radimo isto i kondicijske pripreme sa nogometašima NK Buja, tako da i oni dolaze tu. Pa imamo i na rehabilitaciji sportaše i sportašice iz drugih sportova, iz ostalih klubova, iz Buja, pa čak neki iz okolice. Kickboxing klub je vrlo zapažen po svojim odličnim rezultatima, brojnosti članova i provođenju aktivnosti s ciljanim programima vježbanja za najmlađe naraštaje, počevši od vrtićke dobi. Programi koje je potrebno istaknuti su Mali korak zdravo tijelo i Škola kickboksinga. Prije 4 godine kolegica Tamara Zoljan Gašparić i ja smo u suradnji sa Draganom dogovorili da vježbamo tu i nešto i onda se rodila ta ideja da napravimo malo jedan opširniji projekt, a cilj je bio taj što većina djece nam danas dolazi sa godinu dana koja niti hodaju, niti ništa, jako kasno im, a to je nema roditelja, jer zbilja u današnje vrijeme djeca se voze u kolicima, djeca se nose na rukama i tako dalje, a baš ono prirodno im je onemogućeno. Jednostavno smo odlučili idemo pomoći, onda na jednom roditeljskom smo rekli dozvolite roditelji, djeca imaju potrebu za kretanjem i moramo znati koliko, od koliko je to značaja taj pokret za svako dijete i čovjeka. I onda smo sjeli sa Draganom, smo razgovarali, dogovor je bio neka sve skupine dolaze, tako kako je napravljen raspored. I mi smo njih sa 3 godine počeli jedno 500 metara vodili jednom tjedno do dvorane. Naučili smo hodati, što je najbitnije. Naučili smo roditelje da im prikladnu obuću obezvijede u kojoj dijete može hodati normalno i to. I zbilja kad smo vidjeli kako to sve teče, koliko radosti to djeci pruža u toj boravak u toj dvorani, onda smo to malo opširnije radili. Tako da smo zastupili sve moguće pokrete, naučili smo puno toga. Tim primjerom su se povele i ostale odgajateljice, tako da već više od 4 godine svakodnevno jedan vrtićki uzrast talijanskog ili hrvatskog vrtića dolazi prema dogovorenom rasporedu u dvoranu kickboxing kluba Buje na tjelovježbu. Pored prijepodnevnih termina, djeca na raspolaganju imaju i 2 poslijepodnevna termina ponedjeljkom i petkom. Nama je jako bitna ta suradnja i tako dalje, pošto mi u vrtiću nemamo baš prostora, onda stvarno djeca dolaze ovdje drage volje, oni su jako sretni, imaju se šta zabavljati i tako dalje. Evo i nama je to jako bitno i cijenimo puno toga. Vježbanje znamo da je za djecu najvažnije i da svaki pokret, svaka kretnja koju dijete napravi da je samo dobro za njegov razvoj. Draganan inače, njegov klub pomaže i prilikom vježbanja, prilikom takmičenja sad za olimpijadu na kojoj su djeca postigla velike i dobre rezultate, zahvaljujući upravo njemu koji ih je trenirao za nogomet. Djeca redovito dolaze gore, normalno ovisi o vremenu, s obzirom da nismo baš tako blizu, ali djeca jedva čekaju taj dan kad idu vježbat. Treninzi s djecom osmišljeni su na način da djeca uče kroz igru temeljnim oblicima kretanja. Na treninzima djeca vježbaju trčanje, penjanje, povlačenje, čučnjeve, iskorake, sklekove i ostale vježbe. Savladavaju poligone spretnosti i organiziraju im se razne igre poput graničara i štafeta. Posebno se radi i sa djecom koji imaju određena ograničenja u lokomotornom sustavu ili prekomjernu težinu, što je česta pojava. Grupe koje dolaze u sklopu vrtičke aktivnosti broje oko 20 djece po grupi, a poslijepodnevna grupa 30 djece.
Škola kickboksinga ima 30 djece dobiju od 7 do 13 godina starosti, od kojih je 11 aktivnih natjecatelja. U prošloj godini osvojili su 34 medalje na 7 natjecanja, i to 11 zlatnih, 10 srebrnih i 13 brončanih. Dva puta su proglašeni za najbolji klub kadetskog uzrasta na međunarodnim turnirima. Na ovogodišnjoj dodjeli nagrada za najbolje sportaše grada Buja, sportska zajednica grada Buje nagradila je sportaše škole kickboksinga, pa je tako Anđelina Vides proglašena za najbolju sportašicu, a njezin brat Valentino najboljim sportašem Buja za prošlu godinu. Marta Radešić i Sebastian Pavetić proglašeni su sportskim nadama, a kickboksing klub Buje najbolji je klub mlađih uzrasta u muškoj i ženskoj konkurenciji. Aleksandar Čeko, pomoćni trener u školi kickboksinga, sportski je djelatnik godine. Bavim se 2 godine. Baka mi je za rođendan poklonila poklon da me upisala ovdje. Najviši uspjeh mi je u Zagrebu na Croatia Open zlatnu medalju. Kako si stigao do te zlatne medalje? Pa imao sam 4 borbe i sve sam ih pobjedio. Koji su ti planovi za dalje? Nastaviti se baviti kickboksingom. Anđelina, koji je tvoj najveći rezultat? Ja sam 2 godine županijska prvakinja. Počela sam se baviti kad je moj brat. On je počeo pa mi je rekao da je bilo baš lijepo. I pa sam ja počela i sviđalo mi se. I onda smo zajedno počeli trenirati. Koje su tvoje želje i planovi? Nastaviti se truditi i tako više uvijek trenirati. Glavni cilj kluba je izgraditi centar okupljanja sporta i zabave za djecu i odrasle, gdje bi članovi kluba, ali i ostali sportskih udruga grada Buja, mogli svakodnevno vježbati. Bilo bi to sve za danas u ovoj posljednjoj emisiji Sport u Istarskoj županiji. Vidimo se opet za mjesec dana u posljednjoj nedjelji u mjesecu lipnju. Ugodan ostatak dana i srdačan pozdrav!